Imamo jedan detalj koji će vjerojatno zanimati javnost, uvijek takvi detalji zanimaju javnost. Opća bolnica Varaždin plaća pojedine liječnike da rade izvana i do 60.000 kuna neto. Kao što bi rekao gospodin Stričak, ne znam da li je to kriminal ili nije i tko je i kako za to odgovoran, ali za razliku od Stričaka ja sam potpuno siguran da je takav način rada, da plaćate vanjske, a ne zapošljavate vlastite, a mogli ste i trebali, i 60.000 kuna neto, najbolji način da potjerate liječnike iz ove bolnice, jer su plaćeni redovno 3 do 4 puta manje od tog iznosa, a da o sestrama koje su, kao što znate, mizerno plaćene za rad koji obavljaju, da i ne govorim. Mnogi građani Varaždina svjesni su naravno da je gospodin Stričak na poziciji župana potpuno potkapacitiran u svakom pogledu, da nam nanosi štetu pa i sramotu svojom nesposobnošću i svojim ponašanjem. Rekao bih da je očito da je i sam gospodin Stričak potpuno svjestan i frustriran tom činjenicom. Međutim, bez obzira na to, mi razumijemo njegovu frustraciju, mi razumijemo njegovu svijest o vlastitoj nesposobnosti, ali ne želimo tolerirati i ponovo podcrtavamo da jedan nasilnički, primitivan, uvredljiv, potkrepljen uvijek sa očitim lažima način ponašanja je potpuno neprimjeren funkciji, a naročito je neprimjeren u instituciji koja se zove Županijska skupština, a ne zove se neka lokalna krčma.